Dobar dan i dobrodošli na kanal. Ne propustite ovaj recept. Domaća tahan halva. Priprema se za 5 minuta. Tahan halva je orijentalna turska poslastica. Pravi se od tahin pasti, to je samljeveno sjeme susama. Prepuna je hranjivih sastojaka i vitamina, koji se nalaze u susamovim sjemenkama. Za pripremu potrebno nam je 300 g tahin paste od susama. U posudi pomiješajte tahin pastu i 250 g mlijeka u prahu. Dodala sam i 120 g šećera u prahu. Sve zajedno dobro promiješati. Svjetla smjesa je spremna. Sad odvojiti u manju posudu jednu kašiku kakaa i jedan dio svjetle smjese. I tamni dio rukom promiješati. Sad imamo svijetli i tamni dio. Obložiti manju posudu prozirnom folijom. I prvo staviti svjetliju smjesu, poslije smjesu sa kakaom i tako sve potrošiti. Rukom sve pritiskati da se svi sastojci dobro sjedine. Sad zatvoriti i ostaviti 3 do 4 sata u frižideru, da se sve stegne. Poslije 3 sata u frižideru probat ćemo tahan halvu. Veoma je ukusna. Obavezno probajte ovaj recept. Puno pozdrava!